Glory 14 stiže u hrvatsku metropolu. Mirko Krokap Filipović protiv Remija Bonjaskog. Trostrukika jedan šampionu dugo iščekivanom revanšu protiv hrvatske legende. Neviđeni borilački spektakl Glory 14 Zagreb 8. ožujka. Ulaznica u sustavu Eventim. Dut je prilično samouvjeren, da ne kažem arogantan, ali jučer je rekao domaći fanovi me neće voljeti jer ću ga sigurno pobijediti. Daj malo prokomentiraj njegove izjave. Ja mislim da je samo arogantan. Samouvjeren sam ja više nego on. To je samo pokazivanje koliko je on u stvari kontra od uvjerenog. Kad tako nastupiš na vaganju, kad se ne sačuvaš za ring, do same borbe moguće da lako izgori. Znači nije bilo baš treptanje okicama na vaganju? Ne, ne. Inače ja nisam baš neki da podržavam takav stare down. Ja volim odmjerice, fair play, tako da ovaj način to ne mislim da šalje jednu krivu malo sliku o ovom sportu. Kako se osjećaš dan prije borbe? Se osjećaš spremno? Evo, trenutno sad kad sam skidao kile malo gladno, idem jesti sad, idem ručat, ali osjećam se super, ja čekam meč. Kako je izgledao režim? Gladovanje, sauna ili sve skupa? Nije, to je više bilo aerobnih treninga, malo sam izbacio više teretanu, prehrana, ajmo reći manekenska, večer salatice i tako. Tako da sam uspio skinuti kile, 5 kila sam išao dole točno. Ništa, kako će ti izgledati još raspored sati do sutra? Pa sad idem ručat, poslije imamo za pravila, točno za definira pravila prije same borbe. Nakon toga odradim neki trening, šetnica i u krevet rano i onda sutra je dan borbe i to. Super, sretno sutra, navijat ćemo. Hvala. Glory 14 stiže u hrvatsku metropolu. Mirko Krokap Filipović protiv Remija Bonjaskog. Trostrukika jedan šampionu dugo iščekivanom revanšu protiv hrvatske legende. Neviđeni borilački spektakl Glory 14 Zagreb 8. ožujka. Ulaznice u sustavu Eventim.